Zamisli sljedeću situaciju. Imaš 30 godina. Posao ti je dosadan, ali siguran. Ljudi oko tebe misle da ti ide dobro. Imaš stan na kredit, povremeno odeš na vikend putovanje, imaš 500 lajkova po objavi, ali kad ostaneš sam sa sobom, sve ti se raspada. U prsima pritisak, osjećaš se zarobljeno. Kao da si zapeo u životu koji nisi izabrao, već pristao na njega jer je bio normalan. U tom trenutku većina ljudi traži instant rješenje. Motivacijski video, online tečaj, savjetnika, pilulu, bilo što. Samo da nestane ta praznina. Ali stoik ne traži bijeg. Stoik ide dublje i tu počinju tajne koje ti društvo ne želi otkriti. Prva tajna. Odvoji kontrolu od iluzije kontrole. Sve što pokušavaš zadržati pod kontrolom, partnera, budućnost, tuđe mišljenje, nije tvoje da posjeduješ. Stoička snaga nije u kontroli nad svijetom. Ona je u tome da ne dopustiš da svijet kontrolira tebe. Druga tajna. Ti nisi tvoje emocije. Društvo ti govori, ako se tako osjećaš, to mora biti istina. Stoičari kažu, emocije su signali, ne istine. Osjećaš strah? U redu. Promatraj ga. Ne moraš ga slušati. Osjećaš tjeskobu? Ne bježi od nje. Pitaj je što pokušava reći. Kad prestaneš trčati za pozitivnim osjećajima, počneš hodati prema istinskom miru. Treća tajna. U svakom trenutku biraš. Viknite ovo u sav glas. Nisi žrtva. Nisi pasivni promatrač svog života. Biraš kako ćeš reagirati. Biraš što ćeš misliti. Biraš hoćeš li ustati ili se prepustiti. Ako ti je loše, pogledaj svoje izbore. To nije optužba, to je moć. Zamisli čovjeka koji je izgubio sve. Rimskog cara Marka Aurelija. Vodio je carstvo, ratove, preživio gubitak djece, izdaje, bolesti. I nije pukao. Zašto? Jer je svako jutro pisao sebi, nećeš živjeti zauvijek. Danas ćeš sresti lažljivce, pohlepne ljude, sebične i nasilne. Ali nitko od njih ti ne može oduzeti tvoju moć, osim ako im je sam ne predaš. Četvrta tajna. Smrt te oslobađa. Memento mori. Sjeti se smrti. Ne kao depresivni moto, već kao gorivo. Ljudi troše živote čekajući jednom kad budem imao više novca, kad djeca odrastu, kad odem u mirovinu, a stoik kaže, možda ne dočekaš sutra. Što radiš s današnjim danom? Peta tajna. Život nije protiv tebe. On te testira. Stoičari nisu tražili lak put. Oni su pozdravljali prepreke. Jer prepreka stvara karakter. Bez nje nema rasta. A ako ti je teško, to znači da si na rubu nečeg važnog. Ne okreći se nazad. Kroz bol dolaziš do slobode. Šesta tajna. Sram i očekivanja su zatvori. Stoik zna. Nitko ne misli o tebi onoliko koliko ti misliš da misle. Ljudi su zauzeti sobom. Ako živiš da udovoljiš, nikada nećeš živjeti autentično. A autentičnost je jedina valuta koja vrijedi kad se sve ostalo raspadne. Sjećam se poruke jednog pratitelja. Zvao se Ivan. Radio je u banci, imao 2 djece, zavidnu plaću i depresiju. Pročitao je Epikteta i počeo mijenjati stvari. Ne preko noći, počeo je od sitnica, ustajao ranije, provodio 10 minuta u tišini, pisao dnevnik, postavljao sebi 100 pitanja. Zašto ovo radim? Za koga živim? Što je meni vrijedno? Danas ima svoju malu tvrtku i kaže da nikad nije bio mirniji, iako zarađuje manje. 7. tajna. Samodisciplina je sloboda. Ne zato što si robot, već zato što više nisi rob. Ne jedeš kao ovisnik. Ne gledaš ekran 8 sati dnevno. Ne trošiš novac da se osjećaš vrijedno. Upravljaš sobom. I to nije represija, to je oslobođenje. 8. tajna. Slušaj tišinu više nego buku. Društvo ti nudi konstantnu stimulaciju. Vijesti, TikTok, reklame, mišljenja. Stoik ide u tišinu, jer tamo se čuje istina. Kad sjedneš u tišini, bez distrakcija, vidiš tko si. I to je često neugodno, ali nužno. 9. tajna. Sve što ti treba, već imaš. Ne treba ti novi auto, novi partner, novi status. Treba ti promjena percepcije, jer ako si nezadovoljan iznutra, ništa izvana neće to popraviti. Stoik ne gomila,
on se oslobađa. 10. tajna. Ljudi nisu tvoji neprijatelji. Tvoje reakcije jesu. Tko te izbaci iz takta? Partner, kolega, politika? Ne. Titel tvoje dozvole, tvoje slabosti. Svaki put kad te netko iznervira, stoik to vidi kao poziv na unutarnji trening. 11. tajna. Ne reagiraj, odgovori. Svijet voli dramu. Stoičar voli distancu. On ne reagira impulsivno. On čeka, razmišlja, bira. U svijetu gdje svi viču, on šuti. I upravo zato svi ga slušaju kad progovori. 12. tajna. Svrha je važnija od sreće. Sreća dođe i prođe. Svrha ostaje. Stoik ne traži stalnu ekstazu. Traži duboki osjećaj da je ono što radi smisleno. Kad imaš svrhu, preživiš i najgore dane. Jer znaš zašto se budiš. 13. tajna. Postani osoba koju poštuješ, bez obzira tko te gleda. Ne za Instagram, ne za roditelje, ne za šefa, za sebe. Kad legneš navečer i nitko te ne vidi, znaš li da si dao sve od sebe? Ako je odgovor da, onda si već uspješan. Zato, zaboravi sve te self-help mantre. Zaboravi tajne zakona privlačnosti. Stoičke tajne nisu čarolija, one su brutalno iskrene, teške, ali oslobađajuće, jer kad jednom prestaneš tražiti vanjske potvrde i naučiš biti sam sebi dovoljno, nema te sile koja te može slomiti. I tada, paradoksalno, ostvaruješ sve što želiš. Ne zato što si naučio manipulirati svijetom, već zato što si napokon ovladao sobom.